Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo u našoj emisiji u kojoj ćemo vas pobliže upoznati sa radom i djelovanjem Stožera za civilnu zaštitu Vukovarsko-srijemske županije. Tim povodom s nama su danas gospodin Zdravko Kelić i gospodin Ivan Kubiček, načelnik, odnosno tajnik Stožera za civilnu zaštitu Vukovarsko-srijemske županije. Dobar dan prije svega. Dobar dan, želimo vama i vašim gledateljima. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Prije svega, ljudi možda mnogi zapravo i ne znaju što bi zapravo bio stožer za civilnu zaštitu. Možemo li definirati što bi to bilo i zašto postoji? Pa to ste u pravu kad kažete, evo, da pitate ljude na ulici možda što je stožer civilne zaštite, pretpostavljam da veliki dio ljudi ne bi znao uopće što je stožer, čime se bavi, koja je uloga stožera i na koji način funkcionira. Međutim, kad uđete malo dublje u tu priču, onda će ljudi prije svega moći to poistovjetiti sa određenim događanjima koje smo imali ovdje kod nas na Županiji. Prije svega imali smo onu poplavu 2014. godine i migrantsku krizu koju smo imali 2015. godine i samim tim ljudi se sjećaju i mogu zaključiti u stvari koja je uloga bila stožera civilne zaštite. Tada smo bili stožer zaštite spašavanja, danas smo civilne zaštite. Znači samo promjena u imenu, međutim nadležnosti koje imamo se i mijenjaju u jednom dijelu, a to je čisto jedan manji dio. Ali ono što je bit svega, to je da sam stožer županije civilne zaštite, u ovom slučaju kad govorimo, moramo ljudima dati do znanja da imamo stožer na nižim razinama. Znači od općina i gradova isto postoje stožeri. Imamo županijski, naravno imamo stožer na razini Hrvatske, koji u tome dijelu po toj vertikali funkcionira na način da do najniže razine mi dolazimo u smislu ustroja i funkcioniranja. I to je ono prije svega da ljudi shvate. Onda se postavlja pitanje, naravno, koja je uloga civilne zaštite, čemu služi, čime se bave, ko uopće radi taj posao. I onda dolazimo do situacije da ljudima na neki način i kažemo da su to operativne snage koje mi imamo unutar svoga stožera. Prije svega govorimo o vatrogascima, govorimo o HGSS-u, govorimo o Crvenom križu. Znači, govorimo o onim snagama koje mi ovdje imamo i određene snage koje samim tim dolaze po potrebi nama. Kad kažem po potrebi, ovisi sve o situaciji koje imamo na terenu. Znači, mi imamo različite i udruge na koje se oslanjamo, a na različite institucije koje u ovom dijelu sudjeluju isto u određenim situacijama koje imamo. Znači, mi ne možemo isključiti u tom dijelu ni policiju, u određenim slučajima i vojsku koja je sudjelovala. Znači, razne druge institucije koje samim tim budu uključeni u ovaj dio posla. Bit svega je da kažemo da mi kao stožer civilne zaštite koordiniramo u određenim situacijama. A situacija određena za nas kad se uključimo kao stožer civilne zaštite, govorimo sa razine županije, to su recimo velike nepogode ili određene katastrofe. Ili, da bi lakše shvatili, znači kad stožer na nižoj razini općine ili grada ne može jednostavno svojim kapacitetima odraditi posao koji je stavljen pred njih, ili ako se u situacijama kao što smo imali u poplavi, da lakše shvatimo, gdje smo imali više općina, grad Županja koji je bio, gdje jednostavno tu je bilo znači više lokalnih razina uključeno, gdje smo mi sa Županije jednostavno vodili taj posao i naravno opseg posla ili te situacije koja je bila jako velika i naravno na kraju možemo i zaključiti koje su posljedice bile poplava koje smo imali. Tad se naravno mi uključujemo. Samim tim se uključuje i stožer sa više razine. Znači državni stožer koji se tada uključio jer je procijenio da mi na razini županije nemamo dovoljno tih kapaciteta s kojima možemo riješiti situaciju tu ili da je što brže, što kvalitetnije riješimo, uključuju se oni da bi to napravili što bolje, što kvalitetnije. Čisto pokušam sa slikovito objasniti da bi ljudi malo shvatili što znači funkcioniranje uopće ovdje stožera. Naravno, postoje tu i zakonski određeni okviri. U tim zakonskim okvirima mi se na neki način i poslagujemo i funkcioniramo i radimo. Stožer za civilnu zaštitu, odnosno civilna zaštita, pripada, razgovarali smo u našem uvodnom razgovoru, Ministarstvu unutarnjih poslova, tako? Tako je. Znači, Ministarstvo unutarnjih poslova, Ravnateljstvo civilne zaštite, pa onda crtica civilna zaštita do svih ovih razina, do najniže, do ove najviše koje je spomenuo načelnik Kelić. Kad govorimo možda o samom pojmu civilne zaštite, ja ću se poslužiti zakonom. Vaši gledatelji će to vrlo jednostavno shvatiti. Znači, civilna zaštita je zapravo jedan veliki sustav organiziranja sudionika, operativnih snaga i građana, te ovih udruga i svih operativnih snaga u cilju zaštite i spašavanja ljudi, materijalnih dobara i njihove imovine. Znači, jedan veliki, kompleksan sustav koji mora biti uvezan od najniže razine do ove državne. Kada to sve funkcionira, nama snage na terenu točno znaju ko koordinira, tko zapovjeda, koje se mjere provode i onda u konačnici, ako se nešto i pogriješi, tko je i odgovoran. Civilna zaštita općenito gledano ima više područja djelovanja. Ako ja ne griješim, ukupno ih je 5.
Pa možemo govoriti o pet. Da, iako one, ovisno o nekakvom događaju, se mijenjaju, bude nekad i više, ali najvažnije je odraditi na vrijeme preventivu, odraditi rano upozoravanje, izaći na teren sa svojim operativnim snagama i u što kraćem vremenskom roku, ukoliko je to naravno moguće, riješiti onu kompleksnu zadaću koja se nalazi ispred vas i zaštititi naše ljude i njihovu imovinu. Dijelom smo se dotaknuli ustroja, odnosno postoji nekakva hijerarhija. Od državne razine prema županijskoj pa do gradova i općina. Tako je. Postoji hijerarhija i koje se moramo držati svi. Ne možemo to uraditi kako bi koji jednostavno u svom prostoru ili svom području mislio da je za njega najbolje. Tu se prave i određeni procjene rizika. Znači na određenom prostoru, jer nije prostor svaki jednak i nema opasnosti jednake. Vi negdje imate opasnost od, ne znam, vode, negdje opasnost imate od požara, negdje opasnost od nekih drugih stvari. Tako da u tome dijelu situacija nije svuda jednaka. I kad se pravi sama procjena po našim nižim razinama, dolazi do županije i mi procjenu svoju, naravno, jednostavno svemu tome i dostavljamo prema Hrvatskoj, prema Republici Hrvatskoj, stožeru civilne zaštite ili stožeru Bože na razini Hrvatske. I u tome dijelu pravimo kompletan taj nadzor, u ovom slučaju govorimo o svojoj županiji, što nam je opasnost, na koji način prijeti opasnost i na koji način najbolje možemo funkcionirati. Tu je bitna koordinacija, znači između nižih razina i nas i koordinacija između razina iznad nas. To je ono što je u ovom slučaju i u ovom načinu funkcioniranja najbitnije i mi u tom dijelu radimo, vjerujem, jako dobro svoj posao i suradnja je tu odlična, kažem, i sa nižim i sa višim razinama. E sad kad čovjek pogleda, onda će reći dobro, sve je to u redu, ali na koji način vi financirate sve to i kako možete funkcionirati. I onda dolazimo do te jedne druge razine, što je to potrebno da bi čovjek sve ovdje imao. A ovdje imate recimo naših operativnih timova koji se i mogu i financiraju se sami unutar sebe na različite načine iz proračuna, da li nižega općinskog rasoga, da li sa proračuna županije. I imate opet ovdje jedne, da kažem, institucije pa i udruge koje jednostavno zahtijevaju da im se pomogne i sa razine našeg stožera ili sa razine županije, što mi i činimo. I s druge strane, moramo reći da operativni stožeri naši, ili ćemo reći civilna zaštita, sastoji se od ljudstva, od ljudi. I tu ti je najbitnije da imaš ljude, znači one ljude koji mogu odgovoriti svakom izazovu u svakom trenutku, da su opremljeni, educirani, osposobljeni za posao koji treba jednostavno da rade i to je onda ona stvar koju mi jednostavno i na terenu pokušamo zajednički odraditi. Naravno, ako toga nemamo u onoj mjeri koje treba, tražimo pomoć i od druge. E to je sad ono spuštanje i odgovornosti kad pričamo o svemu tome i nadležnosti funkcioniranja i u ovome dijelu i posla koji radimo. Zna li se broj ljudi, odnosno članova s kojim raspolaže civilna zaštita, odnosno stožer civilne zaštite na razini županije? Pa gledajte, mi kad pričamo o ljudstvu, tu je stvarno uključen veliki broj ljudi. Ali govorimo sada o tome kolika je potreba. Znači, mi u svakom trenutku možemo jednostavno dignuti ljude i kazati treba nam toliko i toliko ljudi da ih dignemo. Ovisi u kojoj situaciji i kojem prostoru. Ako nema na tom prostoru ljudstva, mi ćemo ga dignuti sa neke druge situacije ili sa nekog drugog terena. Ali bit svega je da znamo s čim raspolažemo. Znači, znamo opasnosti koje nam mogu ovdje imati, jer procjena rizika je napravljena na razini županije i mi već znamo sada prilike što bi to moglo biti i pratimo. Znači, u svakom trenutku mi pratimo što se dešava, kako funkcionira, na koji način. Mogu sad čisto ljudima da bi lakše, kažem, shvatili. Padaju kiše, velike oborine su na razini cijele Hrvatske. Pratimo što se dešava u okolnim državama, što se dešava unutar Hrvatske, znači unutar Bosne, unutar Srbije, što nam je bliže. Ali ono što je za nas itekako bitno po tom pitanju, što se dešava kad pričamo o Savi, znači od Slovenije prema vamo, od Bosne prema Savi, što se dešava od Mađarske kad pričamo o Dunavu, to sad ne opasa. Znači prostor uz Dunav, prostor uz Savu. Ovdje procjene koje imamo recimo za Bosnu i ove manje rijeke, kolike su puno manje nego što su ove i mi se na taj način poslagujemo. Znači i svoju opremu koju imamo otprilike stavljamo na prostor gdje je opasnost veća da bi što prije, što kvalitetnije mogli ući u sustav zaštite. A s druge strane i ljudstvo na takav način isto i opremamo, i educiramo, osposobljamo na bilo koji način. Ako ćemo pričati o nekim drugim stvarima, na takav način isto funkcioniramo. I u samom tom dijelu mi pokušavamo, znači, pokriti najkvalitetnije i najbolje što možemo cijeli teren naše županije. I to je ono što je najbitnije, kažem, u koordinaciji sa lokalnim razinama i u koordinaciji sa razinom iznad nas. Jer bez toga sam sustav može biti opremljen ne znam koliko, ali ako nije dobro opremljen i ako ta komunikacija nije na onoj razini na kojoj treba biti, onda nećemo možda napraviti posao onako treba. Mnogi također ne znaju prvi ožujak, tada se obilježava Međunarodni dan civilne zaštite, ali također i Dan civilne zaštite u Republici Hrvatskoj. Ove godine taj dan ste obilježili u Vukovaru. Tako je.
1. ožujak, Međunarodni dan civilne zaštite, mi smo ga obilježili dostojanstveno kako je priliči u Vukovaru polaganjem vijenaca na memorijalnom groblju. Prisjetili smo se svih žrtava, kako iz Domovinskog rata, tako i iz naših pripadnika civilne zaštite koji su preminuli, poginuli i za vrijeme rata, nakon rata. Odali smo im počast. Zatim smo otišli u pješačku zonu grada Vukovara. Tamo smo izložili jedan taktičko-tehnički zbor ljudstva i opreme, što je našim građanima iz grada Vukovara bilo jako zanimljivo. Bilo je dosta djece. Napravili smo jednu malu prezentaciju, jedan mali pokaz i na taj način smo pokušali približiti sustav i onim najmlađima, a i evo, možda i nekim starijim stanovnicima kojima je civilna zaštita onako još negdje u oblaku i još ne znaju točno koje su to operativne snage, zašto je sad tamo čamac izložen, ne znam. Bili su nam kolege iz MUP-a, oni su izložili ovaj svoj odjel protueksplozijske zaštite, svoju opremu, bila su vatrogasna vozila, čamci GSS-a, odjela, ne znam, imamo odjela za vodu, evo sad vani je hladno, ne daj Bože da se dogodi nekakva nesreća na vodi. Mi imamo timove osposobljene za spašavanje u vodi, tako hladnoj vodi. Imamo čamce koji imaju pristup gotovo u najpliču vodu do one duboke tipa Dunava i Save. Imamo spele opremu, ne znam, mogao bi sad nabrajati jako dugo. Pokušali smo tu opremu malo izložiti, približiti. I jako je bilo dobro i ljudi su bili zadovoljni, dobili smo pohvale za to i nastavit ćemo to sad rotacijom. Kako u našoj županiji imamo 5 gradova, ove godine ćemo raditi taktičko-tehnički zbor u pješačkoj zoni grada Vinkovaca. Bićete pozvani, snimit ćete to, daćemo evo izjave i tako ćemo širiti jednu pozitivnu priču i ja se nadam da ćemo na taj način privući i nove mlađe pripadnike u civilnu zaštitu, operativne snage i samim time ojačavati sustav, a i na svim tim eventima koje mi organiziramo, seminarima, edukacijama, govorimo o preventivi, ranom upozoravanju, o osposobljavanju, opremanju i mislim da je to dobar put i da tako trebamo nastaviti. Vi ste dijelom spomenuli sada opremu, odnosno dio onoga s čim raspolaže se civilna zaštita, odnosno stožer civilne zaštite, pored ljudstva. Jer nikada ne znate, pretpostavljam, kakvi će biti uvjeti na terenu, što vas može tamo dočekati, tako da... Da, jako jedna mala digresija. Opremom raspolažu operativne snage. Sustav civilne zaštite je tako koncipiran da je oprema njihova. Mi koordiniramo snage na terenu, ali kroz svoje proračune ulažemo u te snage i u njihovu opremu. Jel, jedan uvezani sustav, opremu stvarno imamo dobru, vrlo kvalitetnu i ono što je najvažnije, načelnik je rekao nešto prije mene, da su to visoko motivirane snage i dobro opremljene snage. Naš stožer kao operativni dio broji 18 članova plus načelnika, dok stožeri nižih razina broje od 9 do 18 članova. Državni stožer broji nekakvih 30 članova, ali on se uvijek može i nadopunjavati ovisno o nekakvom neželjenom događaju, velikoj nesreći ili ne daj Bože katastrofi koju smo mi imali. Pa imate slučaj da kada su zajedno radili za vrijeme poplave županijski stožer kojim je rukovodio načelnik Jelić i župan naš Galić u suradnji sa državnim stožerom, to je na briefinzima znalo biti po 30 do 40 ljudi. Svako je podnosio izvješća iz svog dijela i onda se kasnije operativno išlo djelovati na sam teren. Što se tiče stožera za civilnu zaštitu na županijskoj razini, njegov značaj je zapravo nemjerljiv. Pa gledajte, značaj je stvarno veliki, ali možda i mi nismo bili u početku, kad smo krenuli sve ovo, svjesni toga koliko je to ozbiljna može biti situacija i koliko je uopće taj posao zahtjevan. I kad dođeš u situaciju da se tako nešto desi i kad se uključiš, tek onda vidiš u stvari s čim raspolažeš, što imaš, što nemaš, što ti treba i što možeš dobro odraditi. Možda bi mogao i bolje odraditi u nekim situacijama da si mogao biti bolje opremljen. Ali gledajte, mi smo shvatili situaciju i krenuli smo krajnje ozbiljno u poboljšavanju, znači od onoga najnižega dijela, od same općine, kažem, u smislu opreme i ljudstva, prema županiji i na taj način smo pokušali poslati poruku i svima u Hrvatskoj kako stvari trebamo funkcionirati i što je dobro da možemo biti spremni za bilo koje izazove koji se mogu staviti pred nas. Sa opremom koju smo imali recimo u nekim situacijama 2014. godine koja je bila stvarno minimalna u smislu poplava, imali smo motivirane ljude, veliku volju, želju da se pomogne maksimalno, međutim same opreme nismo imali dovoljno da možemo
kvalitetnije možda i bolje odraditi. Sad govorimo o tehničkim nekim stvarima. Danas u ovakvoj situaciji, evo, 5 godina iza toga, kad smo se stvarno jako dobro opremili. Sad će neko reći što znači i sama oprema. Pazite, nije vam isto ako imate ronioca koji će na nekoj temperaturi koja evo sada nije vani neka temperatura niska, ali temperatura koja je ispod nule, a treba zaroniti. Njemu nije svejedno ako roni, ne znam, u opremi koja je loša ili koja je danas najkvalitetnija na tržištu koju možeš naći. Mi u tome dijelimo najkvalitetniju opremu danas. Zašto? Zato što smo odmah nakon evo, teške situacije koja se desila 2014. krenuli jednostavno prema EU fondovima da pokušamo povući što više novca vezano za sam stožer, za opremanje znači naših operativnih snaga i tu smo stvarno kroz nekoliko projekata povukli dobar dio novca. Ne novac kao novac, mi ga nismo dobili, ali smo dobili opremu. To nam je bio u konačnici i cilj i danas kroz tu opremu kvalitetnije i bolje možemo funkcionirati. Mi nismo stali na tome. Mi smo danas znači, proširili taj djelokrug i ljudstva i opreme i svakim danom sve više se širimo. S ciljem da budemo što jači. Da nam se ne desi neka situacija gdje ne možemo biti spremni. Zato pokušavamo biti što spremniji sa opremom, što spremniji sa ljudstvom. I u situacijama takim možemo reći da smo danas možda među prvima u Hrvatskoj. I mi gdje god se pojavimo, ljudi znaju pitati nas kako funkcionira kod vas, kako radite iskustva, neka da podijelimo zajedno s njima. Naravno što mi uzimamo određena iskustva od nekih drugih, pogotovo od grada Zagreba koji je stvarno veliki, koji raspolaže sa jako puno novaca. A mi sa svojim sredstvima koje imamo na razini županija, to nije nikakva tajna, mi raspolažemo sa 300.000 kuna, znači vezano to je ugovor između županije i 5 gradova u županiji i to je novac koji mi funkcioniramo. S tim novcem mi ne možemo jednostavno odraditi ovaj posao. Zato smo ih krenuli, kažem, prema EU fondovima i povukli određeni dio novca kroz opremu i danas možemo reći da smo puno kvalitetniji i puno bolje opremljeni u odnosu na onda. E sad, kažem, sama oprema nije u konačnici ni presudna, ona je itekako bitna. Ali presudno je ljudstvo gdje mi kroz ovih 300.000 kuna u dobrom dijelu novce odvajamo za osposobljavanje ljudi. Znači i novih kadrova koji nam dolazimo, da u svakom trenutku imamo ljude koji će biti dovoljni na terenu da možemo taj posao odraditi. Imate situaciju, dobar dio ljudi odlazi. Pazite, danas kad gledate, evo, dotaknut ću se malo procjene samih rizika koje smo napravili, na prvom mjestu je demografija. Kad bi pitali ljude da što je na prvom mjestu, rekli bi šta se dešava, otkud demografija. Jer velik dio ljudi nam je, govorim radno aktivni ljudi, znači govorimo od onih koji u ovom slučaju mogu jako puno pomoći i nama, prije svega na mlađe ljude, mislimo, jer dok ga ti osposobiš, dok ga uključiš u jednostavno taj dio, treba i vremena. I u tom dijelu, znači mi svaki dan radimo na tome preko svojih operativnih snaga. A vjerujem da evo imamo uspjeha dovoljno i da u ovom trenutku kažem, bez obzira na sve neće reći poteškoća koji se pojavljuju i stavljaju pred nas. Mi smo stvarno jako dobro opremljeni i sa opremom i sa ljudstvom i kažem, evo, u svakom trenutku razgovaramo i ono što je najbitnije to je suradnja. Jedna dobra suradnja jer naš prostor je isto tako zahtjeva. Neko će reći pa nije, kod nas nema brda, nema planina, ne znam, situacija čista. Jeste li ako kažete nekome da recimo u Spačvanskom bazenu nemate signala možda? Kako ćete funkcionirati ovaj na terenu, a ovaj, ne znam, druga osoba stoji par kilometara dalje ili ne, da ne govorim koliko. Mi smo i u tom dijelu odradili jedan dio posla pa smo se umrežili i Motorola riješili i mnoge druge stvari i tu smo na neki način potaknuli i općine i gradova nižim razinama da i one krenu u tom pravcu kupovanja opreme za svoje timove i da se pokušaju umrežiti što bolje. Jer to nam je ključna stvar. Znači u svakom trenutku informacija je bitna da je dobiješ. Ako dobiješ pravu informaciju u pravom trenutku, lakše ti jednostavno u tome dijelu funkcionirati. Tako da i mi, u ovom slučaju, kažem, vidimo dosta zadovoljne ljude koji su nam u našim timovima i kad s njima razgovarate da ipak šalju jednu poruku. Evo, jedni s drugima možemo kvalitetnije, možemo bolje i u tome dijelu pomažemo, naravno, kroz tu suradnju i ja vjerujem da naš stožer u ovom trenutku stvarno dobro funkcionira, dobro radi, ali još je puno posla. Još je puno posla. Evo, samo ću otvoriti što kaže jednu temu, ovo što je se desilo i sada vezano u Albaniji za potres koji je bio. To nije daleko od nas, pa podrhtavanje tla ima u susjednim državama, od Bosne, naravno, bilo je u Hrvatskoj, dole gledamo Dubrovnik i ovaj dio Dalmacije, a isto vrijeme vamo Srbija, Grčka u okruženju kod nas. Jednostavno čovjek ne može isključiti da se možda i kod nas tako nešto desi. Ja ne prizivam tu situaciju, ali ako se tako nešto desi i pitanje je kada će se desiti, mi moramo u svakom trenutku biti spremni. Znači i za taj dio imati ljude. Međutim, ovo je jedna priča koju mi ne možemo predvidjeti unaprijed. Mi možemo predvidjeti da nam stiže, ne znam, vodni val.
pa se spremati za taj dio, pa vidjeti kako šta. Ali ovaj dio mi možemo biti spremni svaki dan, ali ne znaš da će se desiti ili se uopće neće desiti takva situacija. Ali to je život jednostavno i u tom dijelu, evo, mi se maksimalno trudimo koliko možemo, a naravno vrijeme pokazuje svoje. Na početku razgovora spomenuto je da se oslanjate na neke udruge, odnosno surađujete sa određenim udrugama. Koje su točno udruge u pitanju sa kojima? Govorimo o udruzi HGSS-a, jer oni su definirani kao udruga, bez obzira što su operativna snaga i udruga su. Na njih se oslanjamo jako puno. Vatrogasna zajednica Vukovarsko-srijemske županije je također definirana zakonom kao udruga, ali da to malo s te više razine spustimo dolje, vjerojatno je vaše pitanje išlo u tom smjeru, to su prije svega ribolovne lovačke udruge, udruge izviđača i naša udruga Ronilac, odnosno Ronilački klub podvodnih aktivnosti Vukovar, koje ovim putem posebno pozdravljam jer zaista su svaki puta na raspolaganju, kao i svi ovi koji sam spomenuo, ali jedna mala udruga iz Vukovara je postala jedna od najjačih udruga u sustavu civilne zaštite kad govorimo na razini države i za njih nema neću i ne mogu. Bilo hladno, bilo toplo, poplava, šta god se događalo, da su oni morali sudjelovati, uvijek su došli i imaju vrhunsku opremu, županija ih prati, iznimno su visoko motivirani i kao jedna mala neprofitabilna udruga jako puno doprinose samom sustavu civilne zaštite. Ja bih se htio vratiti malo unazad, samo se možda i malo našaliti. Sustav civilne zaštite vam je kao i ovaj naš stožer kao jedna nogometna momčad. Ako nema kemije i dobre sinergije unutar stožera civilne zaštite, dobrog vođenja od strane načelnika i župana, neće funkcionirati zapovijedanje snagama na terenu. Bez obzira što je zakon koordinirao, definirao jednu osobu koju zovemo koordinator na lokaciji, znači to je osoba koja zapovijeda snagama na terenu, ovisno o događaju koji je ispred nas. Znači ako se radi o požaru, logično je da će snagama na terenu zapovijedati vatrogasni zapovjednik. A ukoliko se radi o potrazi, onda se odlučuje da li će to biti potražni timovi HGSS-a, da li će sudjelovati vatrogasci, da li će se još aktivirati niži stožeri ili će preuzeti policija. Znači, bez dobre sinergije, dobrog timskog rada, rezultati neće biti dobri. Naši rezultati u 2014. pa i same 2014. idu u plus. Nadam se da nas neću ureknit. Nastavit ćemo raditi trujice kao i do sada. I moramo zadržati tu visoku ljestvicu podignutu gore, jer ako niste lideri u svom području, onda vrlo brzo taj veliki sustav vas na neki način pojede i uđete u nekakvu uljuljkanost i onda to ne ispadne dobro. Što se dogodilo u 2014. pričali smo o zakonu, imali smo stari zakon koji nije mijenjan ni slova i dolazi neželjeni događaj, imamo katastrofu. Bilo je puno problema. Zakon je pokazao svoje manjkavosti i vrlo brzo je morao se napisati novi. Na snazi je od 1. kolovoza 2015. Zakon o sustavu civilne zaštite. Ako pitate mene i moje kolege, zakon je zreo za temeljite izmjene i po onim informacijama koje mi imamo u MUP-u, u Ravnateljstvu civilnu zaštitu, pripremljen je novi zakon. Vjerojatno će uskoro ići na e-savjetovanje. Dobro ćemo ga mi odavlje pročitati da vidimo što su novo pripremili i da li su nekakvi problemi koje smo detektirali ove 4 godine prepoznati i kako je predviđeno da budu riješeni. I tek tada ćemo dati zeleno svjetlo što se nas tiče za taj zakon, ali da trebamo novi zakon, trebamo. Koje promjene, odnosno izmjene zakona su po vama konkretno najpotrebnije? Ima jako puno stvari koje je potrebno promijeniti u samoj terminologiji. Znači, ovaj zakon još uvijek govori o Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje, koja je prestala s djelovanjem. Rekli smo da je to sada MUP, Ravnateljstvo civilne zaštite. I po meni treba riješiti malo bolje zapovjednu strukturu, prije svega ovu vertikalnu, da ne bi tu bilo šumova u komunikaciji, jer često se to znalo događati, ne konkretno kod nas, ali evo, imali ste vi primjere u Dalmaciji, požare, imali ste klizišta, pa je bilo problema ko je nadležan, kako je nadležan, ko pokriva to sve. Znači, tu bi trebao zakon biti malo, ipak po meni, onako čvršći i precizniji, da ne bi bilo šumova u komunikaciji. To se ne smije dozvoliti u jednom takvom sustavu. Sada ću se ja vratiti samo malo unatrag, vi ćete mi ispraviti ako griješim. Što se tiče ustroja na županijskoj razini, župan je na mjestu broj 1, tako? Da. Nakon toga je načelnik. Načelnik stožera. Stožer.
idemo prema nižim razinama, dolje prema općinama, naravno i gradovima. Svaka općina i grad isto ima svoj ustroj po hijerarhiji ovoj koji imamo i mi kod sebe. Tako da u tome dijelu su uključeni pa svi oni akteri koji bi u stvari trebali biti. Znači, govorimo taj dio. Međutim, u stožeru, što moramo reći, pa se članovi stožera su i predstavnici policije, predstavnici javnih institucija određenih. Tako da svi oni koji u našoj procjeni imamo ulaze u taj stožer. Mi širimo. Uopće nije sporno da kažemo svi oni koji nam trebaju na neki način, koje možemo uključiti, iako je definirano u tome dijelu, mi ih uključujemo. Neke direktno, neke indirektno. Zato kažem, prostor je tu jednostavno fleksibilan i u tome dijelu zakon pokrijemo do kraja. Međutim, kažem, u ovome dijelu funkcioniranja točno stoji tko su nam partneri, na koji način u određenom dijelu ima osobite, ako ćemo reći i firme sa prostora naše županije, koje se odmah uključuju i koje mi možemo dignuti u svakom trenutku ako procenimo da je to potrebno, da je bitno za situaciju koja se trenutno na terenu nalazi. I u tom dijelu, kažem, mi bez problema po tom dijelu hijerarhije i funkcioniramo. I tu nismo imali nekih problema. Ovo sa što govorimo o šumovima, to smo iz iskustva vidjeli 2014. Znači sa razine državne prema dolje. To je prije svega ona procjena što znači županija koja je sa svojim stožerom odrađivala dio posla, da li kapacitetima može ili ne može. To je sad ovaj dio o kojima pričamo. Sa razine Hrvatske gdje se jednostavno stožer treba uključiti, jer mi sa svojim kapacitetima bilo kojim ne možemo možda odraditi posao onako kako bi trebali i tu nam treba sigurno pomoći. To uopće nije sporno da se uključe i da zajednički rješavamo te situacije. Kada zapravo civilna zaštita kreće u nekakvu akciju, je li to nakon reakcije policije ili? Ne mora biti nužno nakon reakcije policije. Mi dobijemo dojavu. Ajmo pokušati to malo iskarikirati. Evo, govorimo o nekakvom velikom šumskom požaru. A i bio je u Spačvanskom bazenu. Prije 2 godine izgorilo 80 hektara Spačvanske šume. Kako se reagiralo? Išao je poziv prema službi 112. Služba 112 je dignula vatrogasne postrojbe. One su izašle na teren. Na terenu su zatekli požar koji je zaista velik. Nisu nas ništa posebno koristili, osim u smislu da su nam dali potrebne informacije, ali da je trebalo, to bi vam išlo otprilike ovako. Dizale bi se dalje operativne snage i širile do onog dijela dok koordinator na lokacijne procjene ima dovoljno snage da riješi određenu jedan takav veliki neželjeni događaj, da se tako izrazim. Kad se govori o poplavi, još jednom kompleksnijem događaju koji je prerastao, nažalost, u katastrofu, tada ste išli po hijerarhiji doslovno pozivati do pravnih osoba kojih se možda neko ne bi ni sjetio. Jel? Mobilizira se sustav cijeli, prije svega stožeri, operativne snage, pravne osobe od interesa sustav civilnu zaštitu. Evo je vaša medijska kuća, jedna od tih pravnih osoba s razlogom radi informiranja naših građana i žitelja Vukovarsko-srijemske županije do građevinskih tvrtki radi, ne znam, materijala, šljunka, pijeska, nepropusnih folija, membrana itd. Evo, cijeli sustav se onda podiže. Naravno, određenim stupnjevima nećemo mobilizirati cijeli sustav ako treba složiti 100 metara vreća. A ako događaj prerasta u nešto ozbiljnije, tako se stepenice podižu. Možemo i dalje reći, evo, poplava je onako najbliža ljudima jer su to pratili intenzivno. Evo. Kad govorimo o poplavi rijeci Savi, na 600, plus 600 cm proglašavamo pripremne mjere obrane od poplave koje, sama riječ kaže, sustav se lagano budi i stavlja u pripravnost. Na 880 imamo redovne mjere obrane od poplave. Tada se uključuje stožer civilne zaštite obavezno po zakonu, održava svoju sjednicu, razgovara s predsjednicima Hrvatskih voda, rade se već nekakve planske aktivnosti i već polako se stavljaju pripravnost i druge operativne snage i drugi stožeri, prije svega na onom području gdje postoji ugroza od vode ili same te poplave. I onda dalje imamo izvanredne mjere, ne daj Bože izvanredno stanje, tada je cijeli sustav aktiviran i nije isključena zahtjev prema državnom stožeru da nam se pošalje pomoć iz drugih županija i, kad kažem, ono, države i Zagreba, da dođu i svi ministri operativa i naši partneri, prijatelji iz drugih županija i gradova. Tako je sustav posložen. Postepenica. Sad ću samo se uključiti u jednom dijelu. Znači, što je biti u ovom slučaju? Da ta koordinacija u same procjene
znači tog rizika koji nama prijeti, u ovom slučaju da li je vode ili nečega drugoga, da možemo donijeti određene odluke kako i na koji način. E to je sad ta stvar, koliko treba dizati ovdje u ovom slučaju operative na terenu, koliko ljudstva treba dizati, jer pazite, nekada i previše nije dobro. U svemu tome, kad se koordinira, mora funkcionirati sve jako dobro, jer smo doživjeli tu situaciju gdje u najboljoj vjeri, volji, kao 2014. ljudi se toliko javilo, toliko je došlo ljudi da pomogne. Jednostavno ljudi se pojavljuju i kažu tu smo, pomoćemo. Ali to nekad nije dobra situacija jer dolazite, kažem, do toga da se može desiti ozljeđivanje, da se mogu desiti neke stvari koje ne bi htjeli. Zato kontrola funkcioniranja sustava mora biti na visokoj razini. U ovom slučaju, kažem, mi smo to posložili, mi tu funkcioniramo po meni jako dobro i ljudi ozbiljno shvaćaju svoj posao i u tom dijelu, kažem, informacija je najbitnija. Što prije dođe informacija, što kvalitetnija informacija, mi kvalitetniju odluku možemo i donijeti. Jesu li događaji sa poplavama što se naše županije tiče jedan od terena koji su stvarali najteže uvjete za rad? Pa jeste, gledajte, to je bilo nešto novo za nas. Evo, kad kažu da unazad za 1000 godina ovako visok vodni val nije bio, to sad se govori. Pitanje je, naravno, ne možemo govoriti o onome što je bilo prije 300, 400, 500 godina. Možemo čitati iz nekih zapisa, iz nekih knjiga, ne znam, ovih ili onih, ali činjenica je da je nas zadesilo nešto što stvarno dugo nije bilo na ovim prostorima. I činjenica je da je trebalo stvarno uključiti jako puno ljudstva, jako puno opreme. I kroz sve to smo i naučili neke stvari. I ne samo da smo učili, nego smo odradili jako dobro posao. Pazite, tu kad se priča o brojkama, to su ogromne brojke. Znači, to nije bilo samo, ne znam, pazite da voda će se izliti dolje, kako rješavati s ljudima. To je stvar sada funkcioniranja ljudi, nije to mali broj ljudi, životinja raznih koje je bilo na tome prostoru. Znači, opreme koje je bilo, puno, kažem, čimbenika koji su svemu tome sudjelovali i to je zahtijevalo od nas stvarno da moramo jednostavno odraditi što ozbiljnije, što kvalitetnije posao sa onim što imamo. Jer to je ono što je u ovom trenutku bitno. Ono što smo imali u tom slučaju, mi smo to maksimalno iskoristili. Kad govorimo o ovim opasnostima, mi onda mislimo prije svega, ne znam, voda izliče se, potopiće i tako dalje. Međutim, vi imate iza toga što dolazi razne epidemije, razne bolesti se neće pojaviti ili tako dalje. U ovom slučaju smo imali situaciju da me voda na nekom prostoru gdje su bile uginute životinje bile 15-20 dana. Možete misliti šta se dešava u tom dijelu gdje, hvala Bogu, uz, kažem, naše aktivnosti i svih sudionika koji su bili ovdje, nije se desilo ništa negativno u ovom smislu. To je ono što smo maksimalno odradili tu posao. Zato kažem, mogu samo pohval dati svim sudionicima od policije, naravno, kažem, i svih onih koji su iza njih tu bili zajedno sa nama, da smo kvalitetno odradili posao, da nije bilo nekih visokih tonova među nama ovdje. Kažem, jedino što je onaj dio funkcioniranja sa razine hrvatskog stožera, znači govorimo o razine stožera državnoga i našeg stožera prema dolje, način komuniciranja, način jednostavno plana kako ćemo riješiti situaciju koja stavlja pred nas. To je ono što je bilo, kažem, iz toga smo stvarno izvukli jako puno. Kroz vježbe koje imamo, a mi svake godine imamo vježbe, pokušamo simulirati jednu situaciju, znači simuliramo situaciju na vodi, simuliramo situaciju spašavanja, evo, u ovom slučaju pričamo o ruševinama, mi simuliramo i slične situacije, takve što ako se desi ili neke druge. I tu evo, što bolje pokušavamo da naši timovi se uključe i oni se uključuju stvarno jako dobro. I evo, pokušavamo jednostavno tražiti neka nova rješenja iz takvih situacija ako se kojim slučajem u njima nađemo. Prema tome, sve je moguće kad je u pitanju civilna zaštita, a i moguće da se desi nešto što nismo ni očekivali kao 2015. migracijska kriza. Ja, koji sam i tada bio načelnik stožera, sam sebi sam rekao šta nas još može zadesiti ovdje, kakva sam migracijska kriza. Nikad nismo imali takvu situaciju i sad idemo si u takvoj situaciji gdje stojiš na cesti i gledaš da ti iz Srbije, ne znam, od pravca Šida prema Tovarniku, ide val ljudi, ti ne znaš koliko ih ide. Dobijamo mi, naravno, podatke iz Srbije u tom slučaju, koliko nam kreće ljudi i mi se pripremamo za te ljude. Ali pazite, kad vama dolazi određeni broj ljudi, postane predviđena situacija. To onda ne radi samo brojkama, to se radi o puno drugim stvarima. Možeš onda brojke reći, ne znam, to nije predmet da ga uzmeš kao brojku i staviš ga, ne znam, u neko vozilo ili bilo čega i voziš ga. To je puno drugih stvari, hrana, piće, liječenje, prijevoz. Mislim, puno stvari gdje jednostavno treba sve uklopiti i naravno onda čovjek bi mogao o tome, kažem, napisati jednu knjigu da ljudi shvate.
Pazite, neki dolaze iz nekog prostora svijeta, drugi iz drugog prostora. Ne pričaju svojim, ovi se ne vole, ovi ovaki. Jednostavno morate o situaciji razmišljati jednoj koja je stvarno složena u tom trenutku. Hvala Bogu i taj posao smo maksimalno odradili, kažem, sa partnerima svojim koji su u tom slučaju bili, kažem, i mogu samo pohvaliti sve one koji su sudjelovali, a to su iskustva. Pa se to su iskustva koja ni na jednoj vježbi ne možete naučiti. Ali je vježba dobra opet da naučite koliko možete iz nje da bi mogli primijeniti to u ovakvim situacijama. A članovi civilne zaštite, također i stožera civilne zaštite, moraju prolaziti, odnosno prolaze obuke, prolaze treninge kako bi bili spremni za svake situacije, zar ne? Tako je, mi prolazimo i to maksimalno, kažem, koristimo i zato pokušamo da nam i ljudi koji budu u stožeru što bolje shvate u stvari ulogu koju imaju u tome dijelu. Jer bit svega da shvatimo ulogu. Jer ako pričamo o civilnoj zaštiti, znači pričamo i o ljudima koji su na nekim odgovornim mjestima, moraju shvatiti sve to lijepo i dobro dok je situacija ovaka, gdje nemamo, kažem, neke katastrofa većih, ali ako se desi, onda jednostavno u tom trenutku nema ono mogu, ne mogu, bi, ne bi. To se onda posao odrađuje. Mi na razne načine, razne treninge. Evo, pokušamo, kažem, u tom dijelu što bolje funkcionirati, kažem, tu kroz opremu isto koju imamo, koju nabavljamo i vjerujem da ćemo i dalje nabavljati, ovo je pokušamo biti što snažniji. Nama je na neki način i cilj jedan koji smo stavili pred sebe i to nam je velika želja kad bi uspjeli napraviti ovdje jedan centar. Govorimo ovdje na prostoru naše županije, jedan centar gdje bi evo povukli novce iz fondova određenih i da pokušamo u tom centru zaposliti i određeni broj ljudi koji bi mogli onda osposobljavati, ne znam, kadrove, ne samo ovdje za naš prostor, nego za prostor možda cijele Hrvatske i šire. Znači, ako ćemo pričati o prostoru regiona i susjednih država, gdje bi mi na osnovu ovih iskustva koje sada imamo, naravno iskustva onih džimbenika koji nam mogu pomoći u tome dijelu, stvarno napravili jednu pravu priču za prostor, kažem, naše županije. Evo, na tome radimo i pokušavamo naći jedan prostor i pokušavamo naći dobre partnere s kojima ćemo to, kažem, i odraditi. To je stepenica više, jednostavno, u tom pravcu ako idemo. I bez obzira kako će ko misliti, ali vjerujte, stožer civilne zaštite ili civilna zaštita sama po sebi, sve će više biti u funkciji, jer gledajući trendove koji se u svijetu događaju, gledajući trendove koji se kod nas dešavaju, uzmite u zadnjih par mjeseci pa ćete vidjeti što je na obali Hrvatske bilo dole, znači mora našega, kakve se situacije se dešavale, gdje imate određena mjesta, da li je bio grad, općina, nebitno sada, gdje u nekoliko puta je samo bila tamo izlilo se more, gdje su napravili tolike štete da je ogroman broj ljudi morao biti uključen. Znači, jednostavno mijenja se klima, mijenjaju se neke stvari i mi to moramo prihvatiti, htjeli ili ne htjeli, moramo biti spremni za takve stvari i moramo jednostavno odgovoriti na te stvari koje će se staviti pred nas. Gospodin Kubičak, vjerujem, moći će nam sigurno više reći o međunarodnim projektima. Ako ne griješim, tri su provedena, četvrti je u pripremi. Da, na to smo isto jako ponosni. Od 2015. godine pa do sada proveli smo tri međunarodna projekta. Projekt Recall, projekt Dr. Share, projekt Ember. Projekt Recall je prvi projekt s kojim smo probili led vrijednosti 503 tisuće eura. Od toga Vukovarsko-srijemska županija je imala udio 80 tisuća eura gdje smo radili na sanaciji klizišta na području Vukovarske gimnazije i projekt je uspješno okončan i zapravo jedna dobra priprema za možda jedan veći projekt kojim bi se to kompletno klizište saniralo i to područje gimnazije koju pohađa, ako nam je ravnatelj dobro rekao, ako sam dobro zapamtio, oko 600 učenika. To područje se treba sanirati temeljito do kraja. Sad su odrađene određene pripremne radnje. Postavljeni su tamo i klinometri. Promatra se da li se pukotine šire, ponavlja, da li stražni dio i dalje tone, ne tone. Koja je količina oborina, da li dolazi do klizanja tla. Znači, odradili smo jednu preventivu, monitoring. Sad bi to trebalo proširiti i taj projekt završi jednom velikom vježbom evakuacije i simulacije požara u Vukovarskoj gimnaziji. To je bilo krajem u ožujku 2017. godine. Nadalje, imamo projekt Dr. Share koji se razvijava jedna aplikacija koja objedinjuje sve operativne snage, materijalno-tehnička sredstva koja mi koristimo i može se koristiti skroz do državne razine. Znači, svi stožeri lokalne, regionalne,
pa i državne razine mogu se uvezati u tu aplikaciju, popisati sve svoje snage, s kojom opremom raspolažu. I onda doslovno kako vam se približava nekakva ugroza, primjerice voda, vi svoje snage dižete i pomoću te aplikacije odgovarate na onu ugrozu koja vam prijeti. Tu se radilo o 220.000 eura vrijednosti. Tu smo mi bili nositelji i partneri sa stranom iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Putem tog, taj projekt je čak dobio i nagradu za najbolji projekt lokalne zajednice u smislu sigurnosti. I ja sam osobno bio u Splitu, preuzeo nagradu i priznanje i sad je na nama da tu aplikaciju razvijemo do kraja i da se ona što više počne upotrebljavati. Ako zbog ničega, onda da imamo sve snage popisane unutra i onda vrlo jednostavno Excel izvučete i točno znate s kojim snagama raspolažete na nekom mikropodručju ili nekom većem. Ponosni smo na taj projekt. I onaj projekt koji je do sada bio kruna, to je projekt Ember, koji se bazirao na kupnju opreme. Vrijednosti čak 4,3 milijuna kuna za našu stranu, gdje smo mi kupili, odnosno putem tog projekta nabavili 7 vozila, ronilačku opremu, čamce, manju skupnu opremu, ne znam, sada ne nabrajam, to je bilo jako puno opreme, bravo načelniče, pumpe, 3 velike pumpe visokog kapaciteta i isto smo na kraju provedbe projekta imali veliku vježbu međunarodnog karaktera na rijeci Savi gdje su nam došli naši partneri iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, gdje smo svu tu opremu isprobali i simulirali a neželjeni događaj. I evo, zahvaljujući tom projektu naše operativne snage dodatno su ojačane kako vozilima, tako i skupnom i osobnom opremom. I mislim da je taj projekt pokazao da jedna relativno mala županija, jedan mali stožer skupa sa svojim operativnim snagama i tada Državno upravo zaštite i spašavanje, koje moram pohvaliti posebno naše kolege u područnom uredu iz Vukovara, mogu napisati dobar projekt i dobro ga provesti i kupiti opremu, evo, 4,3 milijuna kuna vrijednosti, mislim da je stvarno reprezentativan iznos. I ono što je sada na vidiku, možda evo, jedna mala ekskluziva za vas, dobili smo poziv od jedne razvojne agencije iz Rumunjske da sudjelujemo kao jedan od partnera u projektu zaštite Dunavskog sliva. Bazirao bi se na prije svega prevenciju, zaštitu okoliša u slučaju nekakvog neželjenog događaja tipa havarije broda, što nije nerealno jer Dunav je plovna rijeka, prolazi dobrim dijelom i kroz našu županiju i moramo biti spremni i za takve događaje. 7 partnera bi moglo biti u projektu, znači Dunavskog sliva, znači Mađarska, Njemačka, Slovačka, Hrvatska, Srbija. Evo, ja se nadam da ćemo uspješno aplicirati. Poslali smo sve potrebne dokumente koje smo trebali. Čekamo zeleno svjetlo komisije. Ja se nadam da će projekt biti odobren i da će to biti 4. projekt koji ćemo uspješno provesti, a vezan je za civilnu zaštitu. Neka ovo bude i zaključna misao za ovu emisiju. Ostale su nam još neke teme neobrađene. Možemo svakako šire ići u poplave kao i migrantsku krizu, suradnje sa gradovima, županijama, tu su nam ostale još neke stvari, ali to je samo razlog da se još jednom vidimo u drugoj emisiji. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju danas. Hvala i vama. Hvala vam lijepo.